Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u novi video, dobrodošli na moj kanal. Ako već niste pretplaćeni, učinite to odmah i već sad nabacite veliki like u znak podrške, a mi se vidimo odmah nakon intra. Ok, znam da je ovo inače tip videa koji je najbolje snimiti početkom godine, jer sad smo već debelo ušli u 2019. Onak, za par dana je treći mjesec. Jel je za par dana? Ja nemam pojma koji je trenutno datum. Ali baš zato što smo već uplovili debelo u 2019. godinu, ovaj video ću gledati kao izazov. Dakle, u posljednje vrijeme dosta razmišljam o tome kako je moj život lately statičan, jako dosadan, bar od kako sam se počeo baviti YouTube-om i samo razmišljam koji je idući video, šta ću iduće napraviti i ništa zapravo nije onak fun. I svakako moram poraditi na pričanju i objašnjavanju. Uglavnom, za današnji video pripremio sam 10 želja, to jest ciljeva koje pod svaku cijenu moram ostvariti u ovoj godini, u 2019. godini. Još malo pa je treći mjesec. Ostalo mi još 9 mjeseci. Ovo će biti napeto. Prva želja, daleko putovanje. E sad, ako me pratite od početka, vrlo vjerojatno znate da se užasavam leta s avionom. Bojim se visina i to je nešto što što mi neće biti lako. A upravo ta riječ daleko putovanje za mene označava upravo let avionom. Dakle, želim ići van Europe, ne želim neko mjesto gdje mogu sjesti u bus i onak otići vozit se 12 sati. Želim fucking letit u avionu i želim posjetiti, ne znam, Ameriku. Svi znate da mi je velika želja posjetiti Los Angeles, pa čak i New York i ostale gradove. Tako da u ovoj godini, kako god znam i umijem, tu si želju moram ostvariti. I dobra stvar kod ovog videa je upravo to što ću ovo gledati kao izazov i zapisao sam si želje koje moram ostvariti, koje mogu dokumentirati i dokazati samom sebi da se želje mogu ostvariti. Druga želja mi je nova tetovaža ili tetovaže. Obožavam tetovaže, trenutno imam dvije i naravno da ne mislim stati na dvije tetovaže, želim i treću, i četvrtu, i petu, i šestu. Za mene su tetovaže jednostavno umjetnost i tijelo je platno koje treba iscrtat, neki će ga iscrtat prirodno sa borama, a ja ću i borama i tintom. Ovoga, već imam nekakve ideje i želje kakvu tetovažu želim, na kojem mjestu. I mislim da će to zapravo biti jedna od prvih želja ove godine koju ću ostvariti i naravno dokumentirati tako da sve to lijepo vidite. Treća želja, postati više fit. Da, dobro ste čuli, ja sam rekao da želim postati više fit. To je nešto na čemu ću definitivno najviše morat raditi ove godine, jer moja kondicija je... nema je. I da odmah razjasnimo, ne želim postati nikakav bodybuilder niti se napuhavati, već jednostavno želim izgubiti višak kilograma kojeg ima, da se razumijemo, i nekako sve to malo utegnut i želim da mi zapravo ta fizička aktivnost postane rutina. Moram negdje izbacivati višak negativne energije i višak energije općenito. I smatram da će mi to jako dobro doći kako i za fizičko, tako i za psihičko zdravlje. Iduća želja, želim snimiti pjesmu. E sad, to je nešto o čemu već duže vrijeme pričam i vi koji me pratite već duže vrijeme znate da sam se 6 godina aktivno bavio glazbom i kao producent i kao skladatelj i kao tekstopisac i kao pjevač i kao svašta nešto. Ovoga, sad je već 4 godine da se ne bavim time, znači zaboravite ove Elizabetine hitove i ostale YouTube pizdarije, da se tako izrazim. Jednostavno osjetim da je vrijeme da napravim ono nešto što sam nekad znao raditi. To što trenutno nema nikakvih pjesama ne znači da ne radim, dakle ja još uvijek trenutno pronalazim nekakav svoj zvuk, eksperimentiram sa različitim stilovima, pišem tekstove i neke ideje koje su tamo negdje sa strane u nekom mom dnevniku za koje vjerujem da će poslužiti. I zapravo cilj mi je napraviti pjesmu koja će actually biti slušana jer je pjesma, a ne zato što sam ja Denis Domijan YouTuber. Ovoga, fakat želim pjesmu koja ima smisla, koja je originalna i koja će živjeti duže od, recimo, Pokić Kokić. Ok, da, to je teško, ali potrudit ću se. Iduća želja, želim izraditi merch. Također o tome maštam otkako sam pokrenuo svoj YouTube kanal i bilo je onih fail pokušaja. Mislim, nije bio fail pokušaj, već je više bilo zamišljeno kao giveaway, dao sam tiskati 5 majica i šalice. Ovoga, i to sam podijelio gledateljima, a sad jednostavno želim nešto što će rasturat i sa dizajnom i sa kvalitetom i želim nešto u čemu će se moji kokići osjećati jako ugodno, kao i ja skupa s njima. Iduća želja, želim biti sam svoj šef. Dosadašnje iskustvo me je naučilo da jednostavno ne volim autoritete i ne volim osobe iznad sebe. Jednostavno želim otvoriti nešto svoje, raditi ono što volim i što me u potpunosti ispunjuje. Iskreno, YouTube mi je hobi i dodatni izvor zarade, AdSense je jako loš ovih dana, jednostavno želim otvoriti nešto svoje što neće podrazumijevati samo YouTube, želim tu implementirati i svoje znanje po pitanju glazbene produkcije, pisanje tekstova, videoprodukcija, animacije, grafički dizajn, svašta nešto. I to će biti jako skoro. Ovoga, iskreno ne mogu se zamisliti da je YouTube sve što radim u životu. Iduća želja, želim izbaciti toksične ljude iz svog života.
E sad, to ne znači da sam okružen toksičnim ljudima, već jednostavno ja sam taj tip osobe koji previše njeguje prijateljstvo i odnose s nekim da nekad radim stvari koje i ne želim. Naravno, kako bih drugima ugodio i sebe, uvijek stavljam u drugi plan. Po tom pitanju čak i mogu reći da sam donekle naivan i to je također nešto na čemu moram raditi, a cilj mi je svakako zadržati osobe koje mogu pratiti moj tempo, koji razumiju moj način razmišljanja i način na koji ja funkcioniram, kao što ja druge razumijem, a svi ostali... Iduća želja, želim skočiti s padobranom. I ovo je tako nešto što ja nikad ne bih rekao. A zašto je to tako? Zato što smatrao sam da ljudi koji skaču s padobranom i bungee jump i bilo što nisu normalni ljudi. Ali kad malo bolje sebe pogledam i svoje neke životne odluke, shvatio sam da ja isto pripadam u tu skupinu. I još jedan razlog je taj što sam spomenuo i malo prije po pitanju leta avionom. Užasno se bojim visine i smatram da je zapravo skok s padobranom fenomenalan način za pobijediti taj strah. I naravno dokumentirati to i pokazati vama. Oh my god, evo sad mi je trenutno želudac se digao i povraća mi se od pomisli da skačem iz aviona. What the fuck? Želim naučiti kuhati i pritom ne zapaliti kuću. I znam da će sad ovo zvučati jadno, ali ja znam skuhati kavu, koja je fakat odlična, nekada spotjera na WC, ali preživi se, hvala Bogu, dobra je, fina je. Znam skuhati paštu, znam skuhati hrenovke i znam se ispeći jaja. To je sve. Znam da je to dovoljno za preživjet, ali ne, ja fakat želim naučit radi specijalitete i želim rastura, znači želim biti najbolji kuhar, okej, to ne, to je malo prevelik izazov, ali shvaćate poantu. Ne znam jesam li to ikad rekao, ali sad sam se sjetio kad sam spomenuo paljenje kuće, ko klinac sam htio iznenadit mamu i ispeć kokoš. I skoro sam zapalio kuću, a da stvar bude još gora, kokoš nije bila ni pečena, dakle kad je mama prerezala još je bila sva krvava i sirova unutra. Fun. Tako da eto, ne smije više biti takvih situacija i moram biti profesionalni kuhar. I posljednja želja, možda malo nerealna, ali želim izliječiti depresiju i svoju anksioznost. Mnogi stručnjaci bi na to rekli, zapravo ne bi ništa rekli, oni bi se smijali na to. Jer po njihovom to je neizlječivo i to se može samo priliječiti i ublažiti lijekovima i s time nositi cijeli život. E pa dragi moji stručnjaci, fuck you. Ove godine ja sam odlučio izliječiti svoju depresiju i dokazati svima da se to može, tako da ako uspijem, a vjerujem da hoću, svoje iskustvo i metode ću podijeliti s vama i ostalima koje muče isti problemi. Eto ekipa, neke od ovih želja možda jesu preambiciozne i možda nerealne, ali ja ću dati sve od sebe kroz ovu godinu da si ih i ostvarim. Isto tako odlučio sam sada od svake godine zadati si po 10 želja koje kroz godinu moram ostvariti, a s obzirom da sam inače osoba koja do sada tako nikad nije funkcionirala, među ovih top 10 želja zadao sam si neke malo jednostavnije, čisto da bi mi bilo lakše, da bih se motivirao i samim time pokrenuo. Ali zato od svake iduće godine prema sebi ću biti sve strožiji i zahtjevniji. A isto tako preporučam i vama da uvedete promjene u svoj život, da krenete raditi na sebi i ostvarivati vaše želje i snove, jer nikad nije kasno. Znači, debelo smo ušli u 2019. godinu i ostalo mi još svega 9 mjeseci za ostvariti sve ove želje, pa eto, neka to bude i vama motivacija da se sve može kad se hoće. To bi ljudi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se sviđa i svakako mi pišite u komentarima koju želju od ovih jedva čekate da dokumentiram i pokažem kroz video. Svakako mi pišite u komentare i neke svoje želje koje želite ostvariti u ovoj godini. Čitam sve komentare, neke ću kreativne čak i lajkati, odgovoriti, naravno kao i uvijek. To bi ljudi bilo to, nabacite veliki like, pretplatite se na moj kanal i mi se vidimo drugi put. Bok! We'll be right back.